Čitanje Evanđelja Gospodina našega Isusa Krista po Luki, 14. poglavlje od 7. retka. Promatrajući kako su uzvanici sebi izabirali prva mjesta, reče im usporedbu: kad te tko pozove na svadbu, ne sjedaj na prvo mjesto, da ne bi bio pozvan tko odlučniji od tebe, i da ti tvoj i njegov gostoprimac kada dođe ne bi rekao: ustupi mjesto ovomu. Tada bi ti postiđen morao zauzeti zadnje mjesto. Nego kad si već pozvan, hajde i sjedi na zadnje mjesto, da ti gostoprimac kada dođe rekne: prijatelju, pomakni se naviše. Tada ćeš biti počašćen pred svim uzvanicima, jer svaki koji se uzvisi bit će ponižen, a koji se ponizi bit će uzvišen. Evanđelje Gospodinovo, slava tebi Hriste. Neka riječi mojih usana i razmišljanje moga srca budu prihvatljivi u očima tvojim, Gospodine, hridi moja i otkupitelju moj. Amen. Možemo sjesti. Razmišljajući ovih dana što ću govoriti, nekako su mi se stalno misli zadržavale na izrekama 6. poglavlju od 16. retka. Još tada nisam pogledao koji je, dakle, tekst Evanđelja za danas u lekcionaru. Razmišljao sam, dakle, u izrekama 6. poglavlje od 16. retka o 6 stvari, kako kaže ovdje Božja riječ, koje Gospod mrzi. A 7 ih je gnusoba ili gad, kako kaže jedan drugi prijevod, njegovu biću. I onda nabraja mudri pisac izreka tih 6, odnosno 7 stvari, i kreće s ohološću, dakle ohole oči, lažljiv jezik, ruke koje prolijevaju krv nevinu, srce koje smišlja grešne misli, noge koje hitaju na zlo, lažan svjedok koji širi laži i čovjek koji zameće svađe među braćom. Shvatio sam da ovo zahtjeva malo jednu dužu, odnosno duže propovjedi, više propovjedi. Kada sam pogledao tekst Evanđelja, vidio sam, dakle, da se tema današnjeg Evanđelja podudara sa prvom stvari koje Gospod ovdje, dakle, spominje da mrzi, da mu se gade, a to je oholost, ohole oči. Bog ljubavi mrzi. Postoje stvari, dakle, u Božjoj riječi koje Gospodin mrzi, koje mu se gade. Mi smo nedavno propovijedali jednu propovijed o tomu, o određenom ponašanju nekih ljudi za koje Božja riječ kaže da su gad pred Bogom. Ne znam da li vama nekada ljudi kažu: nemoj mi to činiti, ne volim to, mrzim to. Meni djeca nekad znaju reći: nemoj mi to raditi, mrzim to. Kad smo bili mlađi, jel? I kad znamo možda da netko nešto baš ne voli, a mi namjerno, pa provociramo. Jer smo to radili nekad, jel? E, baš zato što ti to smeta, sad ću da te malo zadirkujem, pa provociramo. Ili nas netko provocira. Isus kaže: nemojte činiti ono drugima što ne želite da ljudi čine vama. Zapravo, nemojte ih provocirati. I onda nam ljudi kažu: slušaj, ne volim to. Možda je to nama iracionalno, možda je bez veze to što ne voli. Ali on ne voli to, jel? Pa nemoj mu činiti ono što ne voli. I mi možda neke stvari ne volimo koje su bez veze, jel? Ali eto, to nama smeta. Vidite, Bog u svoje riječi isto nama kaže, upozorava nas što je to što on ne voli. I kaže: slušajte, nemojte to činiti, nemojte me provocirati. A Bog je Bog ljubavi, Bog je Bog milosti, Bog je dobrota, ali Bog neke stvari ne voli. Pa kad god, dakle, činimo ono što on ne voli, mi zapravo provociramo Boga. Provociramo njegovu dobrotu i provociramo njegovu ljubav i njegovu milost. Naravno, svi mi se možemo naći u nekoj od ovih 6 stvari koje Gospod ne voli.
Grešni smo, naravno, to je njegova milost, to je njegova dobrota, ali još uvijek moramo ozbiljno razmatrati, ozbiljno shvatiti, ozbiljno razumjeti gdje se možemo mijenjati, gdje se trebamo mijenjati. Što je to, dakle, što Bog ne voli? Ako Bog nešto mrzi, smijemo li mi reći da to volimo? Ako Bog nešto mrzi, i mi trebamo mrziti. On ne mrzi čovjeka. On voli čovjeka. On voli griješnika. I mi smo pozvani ljubiti i griješnika. Ali, ako Bog nešto mrzi, nekakvo ponašanje, neki način života, oblik života, pa makar to bio i naš vlastiti, mi ne možemo reći super, dobro, u slabosti smo, opravdavati to. Dakle, nedavno su, a lavina je kritika išla na kršćane, zašto ne mogu razumjeti i tolerirati i prihvatiti, ne znam, nekakvo ponašanje koje Biblija kaže da nije sukladno Božjoj riječi. Govorili smo o homoseksualizmu, o ponašanju, ne o osobama koje dakle to prakticiraju. Mi kažemo volimo griješnika, ali nas se osuđivalo i osuđuje, vi ste netolerantni, vi ne prihvaćate. Pa ne možemo prihvatiti ono što kaže Božja riječ da Bog mrzi i da je pred Bog toga. Pa makar živio i ja takvim životom, u bilo kojem obliku, ne samo u ovom koje smo spomenuli. Biblija, dakle, ovdje na prvu stvar u ovoj listi spominje oholost. Ovo nije konačna lista, ovo nije jedina lista onoga što Bog mrzi, ali evo ovdje nam se dakle spominju ovih sedam stvari. Prva je dakle oholost. Crkveni oci su davno definirali takozvani sedam smrtnih grijeha. Ne znam da li znate sve te smrtne grijehe, iako su svi grijesi smrtni, ali evo, sveti oci, dakle, u početku su pokušali sedam tih grijeha nekakvih ključnih izdvojiti. Znate li koji je prvi grijeh na toj listi sedam smrtnih grijeha? Oholost. Zašto oholost? Koji je grijeh temelj svih drugih grijeha? Oholost. Što je bilo sa Sotonom? Sotona je bio Kerubin, veliki anđel, svjetlonoša, kaže Božja riječ. Svjetlonoša. Imao je sve što drugi anđeli nisu imali. Bio je prvi do Boga. Ali mu to nije bilo dovoljno. Uzoholio se. Pa ja bi mogao biti i više od Boga. Ako ne više, ono barem kao Bog, jel? Barem njemu ravan. I tamo kaže u proroku Izaiji da ga je upravo ta oholost njega svjetlonošu zbacila i sa onoga što je imao i tamo gdje je bio. I sada dakle taj oholi anđeo svjetlonoša dolazi našim praroditeljima i što čini? Kaže njima on, slušajte, vama je Bog zabranio da jedete taj plod, zašto? Jer kad budete jeli tog ploda, bit ćete kao bogovi. Opet taj problem, oholost. Adam i Eva su uživali u Božjoj prisutnosti. Imali su život vječni. Bili su bez grijeha. Imali su veliku privilegiju koju im je Bog dao već stvaranjem. Ali, mogli bi mi biti i više od ovoga. Mogli bi biti kao Bog. I prevari ih, oholi đavo. I evo posljedica toga do danas. I mi danas, dakle, trpimo posljedice oholosti Sotone i oholosti naših praroditelja. Zato je to temeljni grijeh. I zato Bog to ne voli. Jer oholost zapravo odbacuje Boga. Ako definiramo što je oholost, mi ćemo dati nekoliko definicija, ali ona prva, ona ključna, jest odbacivanje Boga. To se vidi i kod onih koji su nevjerni,
kako mi kažemo, dakle, koji imaju okolost, a nemaju nekih religijskih, dakle, motiva ili nisu religiozni, oni već odbacuju Boga samim svojim, dakle, stavom, nevjerom, ali i kod religioznih oholih osoba, koji smatraju da su sami sebi dostatni, dovoljni, da su divni i krasni, zapravo odbacuju Boga, njima Bog ne treba, jer zapravo Bog treba biti veoma zadovoljan i sretan da ima takve ljude. Sveti Augustin je rekao, ohola osoba se udaljava od Boga i obraća samom sebi. Ona Boga ne treba. Oholost je, dakle, samo dosta. Ohol čovjek je sam, dakle, sebi dovoljan. Ohol čovjek je onaj, dakle, koji sebe stavlja na prvo mjesto, smatrajući da je najbolji u svemu, sebe previše precijenjuje, a druge ponižava, druge, dakle, drugima ne želi iskazati nikakvo poštovanje. Dakle, oholost je odbijanje da sebe smjestimo, kako nam kaže i ova priča iz Evanđelja, na mjesto koje nam pripada. Oholost nas tjera da vidimo sebe uvijek na nekom drugom, po pravilu većem mjestu, kao što je to bilo sa Sotonom i kao što je to bilo sa našim praroditeljima. Oholost je zapravo, mogli bismo reći, sindrom mesijanstva. Sotona je htio biti Bog, poput Boga. Naši praroditelji su htjeli biti poput Boga. I od tada do danas čovjek u većoj ili manjoj mjeri, netko to, dakle, ima prilike da reflektira na neku jednu širu zajednicu, netko na užu, netko to iskazuje više, netko manje, ali svi od tada do danas imamo taj sindrom mesijanstva. Šta je sindrom mesijanstva? To znači da smo mi, dakle, dovoljni, nezamjenjivi, da smo mi uvijek tu da rješavamo sve, dakle, taj problem da dakle, na ovaj ili onaj način mi smo tu da spasimo svijet. Jel? Mi smo, dakle, izbavitelji. To se može reflektirati u našoj obitelji, to se može reflektirati u politici, na radnom mjestu, u crkvi, u školi, na bilo koji način. Ali, dakle, kod svih ljudi donekle postoji taj simbol, dakle, sindrom mesijanstva. I netko je rekao da svi ljudi od onda do danas imaju taj problem i svi su imali taj problem osim jednoga koji je bio Mesija. Koji je bio Mesija. Netko je to ilustrirao sa jednom pričom u jednoj umobolnici u Americi. Bila su tri pacijenta koja su imala taj sindrom mesijanstva. I kad god se s njima razgovaralo, ne znam, pitali su jednoga, tko si ti? A on je odgovorio, ja sam Isus Krist, poslan od Boga da spasim svijet. A tko ti je to rekao? Bog mi je to rekao. Da bi onda drugi pacijent rekao, laže, ja mu to nisam nikada rekao. Ali mi se tako nekad ponašamo. Imamo takve taj problem. Mi smo iznad. Postoje razni oblici, dakle, oholosti. Manje problematični i više problematični. Taština. Samodopadnost. Idemo u teretanu, ali obavezno s ogledalima, jel? Da se sve to i sami sebi se dopadamo, gledamo, jel? Slike, jesmo li dobro ispali ili nismo ispali, svi to pomalo imamo. Dakle, ta taština, jel? Želimo biti i sebi, dakle, zadovoljni sami sebi, ali želimo, dakle, da nas i ljudi primijete. Tvrdoglavost. Tvrdoglavost je, dakle, neprihvaćanje nikakve kritike. Uvijek smo sigurni da mi sve znamo, jel? Nismo spremni, dakle, biti poučeni, nepoučljivi smo. I kad nam se dokaže da smo u krivu, prije ćemo, dakle, zube svoje pojesti nego to priznati.
to je ta tvrdoglavost koja isto tako može biti veoma opasna, ona se od nas pomalo javlja, jel? Dakle, nespremni za učiti, nespremni za prihvatiti, nespremni za mijenjati se, kasnije ćemo nešto više o tomu reći. I najozbiljniji problem oholosti jest izopćenje. Izopćenje, isključivost, dakle, prema drugima. Izopćujemo druge od svih mogućnosti, mi smo najbolji, mi smo jedini, mi smo, dakle, najsvetiji, i to vidimo, dakle, u Lukinom evanđelju, jel? Gdje, dakle, ohol čovjek bira sebi najbolje mjesto i nije problem u tom mjestu, nego je problem u gledanju na druge, jer kaže tamo Božja riječ, on je izabrao to mjesto ne misleći da možda ima netko drugi tko je dostojniji toga mjesta, tko je veći od njega. Čim je izabrao to mjesto, on sebe smatra nema bolje, nema drugo, ja sam tu, nema iznad mene. To je ta isključivost, to je to izopćenje drugoga. Imamo, dakle, to vrlo snažno opisano, to ćemo kasnije reći u priči o farizeju i cariniku, gdje ćemo spomenuti, dakle, nešto o religijskoj oholosti, duhovnoj, dakle, oholosti. Oholost rađa zavist. Ohol čovjek, kada shvati da može biti ugrožen, dakle, njegov položaj, da može biti ugrožen njegov ugled, da može biti ugrožena njegova pozicija ili bilo što drugo, i kada vidi da netko uspjeva, pa nekad čak i možda manje uspjeva nego on, ali je on zavidan i na ono malo. I onda dolazi, dakle, do tog ozbiljnog problema koji je povezan sa tom isključivošću i izopćenjem, a to je zavist. Skroman čovjek, netko je rekao, može sve dobiti, a ohol sve izgubiti. Jer skromnost uvijek nailazi na velikodušnost, a oholost na zavist. Kada toga imamo, dakle, to postaje ozbiljan problem, i to toliko ozbiljan problem postaje da može čak ugroziti drugoga. Ovdje čitamo jednu stvar, mi ćemo drugi nedjelja govoriti o ovim drugim, dakle, stvarima koje gospodin mrzi, i kaže, ruke koje proljevaju krv nevinu. Što se dogodilo s Kainom i Abelom? Bog prihvaća čiju žrtvu? Ja, djeca znaju. Imamo Kaina i Abela. I Bog prihvaća žrtvu Abela. Ali Kainovu nije prihvatio. I evo problema. Zavist. Zašto je moj brat bolji od mene? Ali ta zavist nije završila samo na zavisti. Na kraju dolazi do prvoga ubojstva u Bibliji zbog zavisti, zbog ljubomore. Kada čitamo danas Crne kronike, kada gledamo što se događa, što mislite, zašto se najviše ubojstava događa? Zbog zavisti i zbog ljubomore. Najviše. Neko me ugrožava. Zašto se događaju politička ubojstva? Zašto se događaju mafijaška ubojstva? Netko me ugrožava. Moju veličinu. Moj status. Treba ga ukloniti. Onaj koji ima moć, nažalost, koristi tu moć na najsvirepiji način. Ali nekada ljudi to koriste i na suptilni način. Kada mu netko smeta, želi ga se maknuti. Smislit će se svašta, ocrnit će se čovjek, napravit će mu se zlo, jer ruke koje proljevaju krv nevinu nisu samo one koje ubijaju, već i one koje tijelo, već i one koje ubijaju osobnost, koje ubijaju dušu, koje, dakle, čovjeka dovode u jednu situaciju gdje će biti ocrnjen od svih drugih, gdje će zapravo doći do nekakve njegove duševne smrti. A to se događa zbog zavisti i zbog ljubomore. Što je to duhovna, odnosno religijska oholost? Ona je, dakle, povezana s ranije spomenutim izopćenjem, odnosno isključivošću. Religijski ohol čovjek je samo obmanut. Jedna od karakteristika oholosti je samo obman. O sebi mislim, dakle, više nego što bi trebao misliti. Više.
Religijski čovjek, dakle, ohol čovjek, duhovno ohol čovjek, ima na neki način karakteristike, karakter samog Sotone. Zašto? Jer želi zauzeti mjesto Boga, uzimajući si pravo prosuđivati drugoga i nečiju svetost, ali u prosuđivanju te svetosti uvijek sebe uzima kao mjerilo. Dakle, ohol čovjek, oholog čovjeka ne zanima što Bog o njemu misli. Jer ohol čovjek već ima mišljenje o sebi. I tu dolazimo do priče o farizeju i cariniku o kojoj smo nedavno propovjedali. Jer kaže Isus, je tu priču ispričao nekima koji držahu do sebe, a druge ponižava. Vidjet ćemo kasnije, nije toliko problem ni držati do sebe. Ovo je problem. Drugoga poniziti, zauzeti Božje mjesto, procjenjivati drugoga u kontekstu moje svetosti. Hvala ti Bože što nisam kao ovaj čovjek. Hvala ti Bože što sam ja bolji, što sam drugačiji, što sam ovako dobar, što postim, što sam svet. I što nisam kao ovaj ovdje grešnik. Suprotno od oholosti, što je? Poniznost. I sad ćemo malo, dakle, ne možemo govoriti o oholosti bez poniznosti, i hajmo vidjeti što je to, dakle, poniznost. Ovdje u evanđelju koje smo čitali, zapravo nam se govori, poanta je poniznost. Oholice Bog, dakle, ponižava, a ponizne uzvisuje. Kada govorimo o poniznosti, treba imati na umu da postoji i lažna poniznost. Religijski lažna poniznost. Imate, na primjer, ljude koji udaljavaju se od svijeta, udaljavaju se od ljudi, oni se nešto kao tamo trape, tijelo ponižavaju, ne znam što sve ne čine po nekakvim pustinjama. Apostol Pavao kaže u Kološanima 2.18 i 23. redak da je to nepotrebno, da to ničem ne koristi. I zapravo ti ljudi, ne služeći drugima, služe samo sebi i žele zapravo oni dostići određenu razinu svetosti nekakvom svojom poniznošću. E to onda postaje problem. To je lažna poniznost i nepotrebna poniznost. Sveti Augustin kaže da je lažna poniznost golema oholost. Imate ponizne ljude koji su na izgled kao ponizne, koji su zapravo veoma oholi na svoju poniznost. I pokazuju se kao nekakvi sveti ljudi zbog toga. Martin Luther je rekao, prava poniznost nikada ne zna da je ponizna. Kada bi to znala, bila bi ohola. Postoji također nepotrebna poniznost, odnosno lažna skromnost. Kada se, na primjer, kada nas netko pohvali za nešto i mi kažemo, to je dobro, pohvaljuješ me za neki moj uspjeh, pa nije to baš tako, pa ovo, pa ono, jel, i tako, i sad mi kao pokušavamo nešto predstaviti se kao da smo ponizni, a zapravo u srcu nam je drago, gori nam u srcu da nas ljudi prepoznaju kao uspješne u nekom segmentu. I to nije problem, to nije okolost. Zašto bi bila okolost? Kada ljudi prepoznaju nešto dobro u tebi, zahvali, reci drago mi je, trudim se dati najbolje od sebe i drago mi je da ste to primijetili. Nisi ti to isticao, ljudi su to primijetili. Dakle, nema potrebe na takav način pokazivati nekakvu poniznost i skromnost, jer to nije poniznost. To je nepotrebna poniznost. Ako nas netko pohvali za naš uspjeh, ako nam netko pohvali za naš izgled, lijepo, lijepo da su vidjeli to, jel? I svima nama to drago. Dakle, čovjek treba biti zadovoljan sa svojim uspjehom. I ne podcjenjivati sebe zbog svog uspjeha, ali i ne podcjenjivati drugoga, izdižući taj svoj uspjeh iznad druge, ali to ćemo dakle sada malo više vidjeti, nešto više o tome reći. Što je to biblijska poniznost? Dakle, biblijska poniznost nije osjećaj bijede, jada, poniženja,
Znate, nekad kad sam ja bio mladi kršćanin i vjernik, kada sam želio propovijedati, kada sam želio ići studirati da budem jednog dana svećenik, onda su mi govorili, a ti si ohol, ponizi se, budi tamo gdje si, dakle nemoj težiti za nečim i tako dalje. Ja nisam nikad mislio da ću biti biskup, vjerujte mi. Ali Biblija kaže, tko želi teži za biskupskom službom, šta kaže Božja riječ? Dobru stvar želi. Nije problem imati dobre ambicije. Nije problem težiti da budeš koristan u talentima koje ti je Bog dao. Nije poniznost sve to odbaciti i reći, ja sam ponizan, neću ja za ničim ići. Znate, to može biti okolost. Postoje ljudi koji su talentirani, kojima je Bog dao talente, a oni ih ne koriste, to je okolost. Ti misliš da si bolji od Boga? Ako ti je Bog dao neki talent, onda ga koristi za njegovu slavu. Ako ga ne koristiš, ti si zapravo ohol čovjek. Jer misliš da znaš bolje od Boga. Nije oholost. Dakle, ako si spreman prihvatiti od Boga ono što ima za tebe. Oholost je kada u tome ne damo mjesta Bogu. Jer ponizna osoba daje prednost Bogu. Ponizna osoba, dakle, otvara svoje srce za još više djelovanja Boga u sebi. Apostol Pavao je bio ponizna osoba. Ali apostol Pavao je isticao tko je u Bogu. On je isticao svoje vrline. I rekao je, ima li nešto što imamo, a da nije od Boga? Dakle, on je bio svjestan da sve što ima jest od Boga. Ali on je bio svjestan i svojih mana. On je bio svjestan svoje grešnosti. On kaže, Isus je došao na svijest spasiti grešnike od kojih sam prvi ja. Dakle, Boga hvali za njegov, za svoje sposobnosti i od Boga milost traži za svoje nedostojnosti, za svoje nesposobnosti. To je, dakle, poniznost koju mi nalazimo u Božjoj riječi. Ponizna osoba pred Bogom je slobodna osoba. Slobodna osoba da razvija ono što mu je Bog dao, da ne bude u grču. Znate, ohola osoba je obično stalno u nekakvom grču. Hoće li dovoljno zadovoljiti druge? Hoće li mu se neko umiješati u njegov posao? Hoće li, dakle, netko se pokazati bolje nego što je on? Jel? Dakle, ona ohola osoba koja isključuje, koja je, dakle, isključiva, ona je stalno u grču, ona je neslobodna osoba. Ona stalno traži neprijatelje. Ona je svadljiva osoba. Opet možemo ovdje naći, dakle, poveznicu s ovim drugim stvarima koje Božja riječ kaže, čovjek koji zameće svađu među braćom, lažni svjedok koji širi laž, jer čime netko ugrožava, što ja moram raditi, ja moram lagati o njemu, ja ga moram ugovarati. Znate, primjer oholosti je ugovaranje. Oni koji stalno plebeću, koji tračaju druge, su zapravo ohole osobe i sve druge žele poniziti, misleći da su oni na vrhu. Bog se protivi oholima. Božja riječ kaže, ne samo da Bog, dakle, ne voli oholost. Prvoj Petrovoj kaže, Bog se protivi oholima, Bog ratuje s oholima. Bog ponižava ohole. Bog ponižava, dakle, oholice, umišljene, kako kaže, dakle, Marija u svojoj pjesmi. Ali ponizna osoba je svjesna tko je u Gospodinu i ona je slobodna osoba. Ona nije u grču. Ona zna što Bog ima za nju. Ona zna, dakle, da ako Bog ga želi na određeno mjesto, on će biti tu. Ako ga ne želi, neće biti tu. On je slobodan. Da živi u volji Božjoj. Da čini ono što Bog ima za njega. Znaš da si prihvaćen i uzvišen u Bogu. I tu dolazimo do jedne važne stvari, da je zapravo poniznost osjećaj uzvišenosti. Ali uzvišenosti u Bogu. Poniznost je, dakle, osjećaj uzvišenosti samoga Boga. Ponizna osoba daruje sebe drugima i svoje sposobnosti drugima. Ponizna osoba živi za druge. Ponizna osoba ne isključuje druge. Ponizna osoba ne ratuje s drugima, ne izmišlja spletke protiv drugih.
Ponizna osoba, iako je nadarena, iako je Bog dao puno toga, ona služi s time drugima. Ispruža se prema drugima. Ona ne opterećuje druge, pa ti glupi, nesposobni čovječe, nisi uspio ništa u životu. Ne, ponizna osoba kaže, da, uspio sam, Bog me blagoslovio, dao mi je to. I ako je to mogao sa mnom, može učiniti s tobom. To je ta poniznost. Ja sam bijedan, jadan, ja ne mogu ništa. Ne, nisam bijedan, nisam jadan, zato što me je Bog blagoslovio i Bog je uzvišen u mom i vašem životu. Mi nismo bilo tko, mi smo kraljevska djeca, ali ako je Bog mogao učiniti u meni, Jasminu, griješnom čovjeku, to što je učinio, u Nenadu, u tebi, može učiniti u svakome. Zato apostol Pavlo kaže, ugledajte se na mene kao ja na Krista. Ne u smislu svetosti. Imate takvi danas koji propovijedaju i ugledajte se samo na mene u tom smislu. Ja sam najbolji, ja sam na sveti, svi su drugi grešni. Ne! Apostol Pavlo kaže, ugledajte se na mene kao ja na Krista. Pa ja farize, ja neprijatelj Boži, ja ubojica. I mogu svjedočiti, sve što imam, imam milošću Božju. Pa ako to Bog je mogao učiniti u mome životu, može učiniti, dakle, i u vašem životu. Dakle, ponizna osoba ohrabruje druge na vlastite uspjehe. Neće ga podcijeniti, neće podcijeniti drugog, već ohrabriti. Ponizna, dakle, osoba je svjesna svojih dobrih i svojih loših strana. Za dobre je svjesna da ih nema bez Boga. Pavao kaže, dakle, što smo rekli malo prije, sve što ima postigao je milošću Božjom. Za loše je poučljiv. Poučljiv, želi slušati, želi čuti, želi se mijenjati. Daje Bogu prostora. Svjestan je da Bog s njim još nije završio. I u tom kontekstu, dakle, važno je, dakle, da smo spremni na mijenjanje. Dakle, ponizna osoba je, zna što jest, ali i što nije. Ponizna osoba, dakle, uzdizanjem i izgrađivanjem drugih izgrađuje i sebe. Ali je spremna i na mijenjanje. Pohvala osoba se ne želi puno mijenjati. Ohola osoba ne mijenja mišljenja, ona je sigurna, ona ima tu, dakle, samo obmanu nekakve samosigurnosti, jel? Dok je ponizna osoba spremna ispraviti i svoje zablude. Netko je rekao, čovjek koji ne mijenja mišljenja više voli sebe nego istinu. I to je ta oholost. To je ta oholost. Nekada me ljudi pitaju, pa ti si promijenio mišljenje. Hvala Bogu, jer onaj koji ne mijenja mišljenje, on ne misli. Onaj koji ne mijenja mišljenje, on ne misli. Moramo mijenjati mišljenja. Naravno, u skladu s Božjom riječju, u skladu s objavom koju nam Bog daje. U Matejevo evanđelju 18.4 Isus kaže da trebamo biti ponizni kako? Kao mala djeca. Znate, u Isusovo vrijeme danas se to malo mijenja, ali u ono vrijeme je dijete bilo spremno učiti, bilo pokorno, ljubilo svoje roditelje, ali bilo spremno učiti. Danas su i djeca već se rode pametna, jel? I već oni tebe ispravljaju, pametuju ti i tako dalje. Malo su neka druga vremena, valjda zadnja vremena, ali evo, mi kao kršćanske obitelji trebamo drugačije se ophoditi prema našoj djeci i učiti ih da budu poučljivi. Isus kaže, budite kao malo dijete, tako ponizni. Svjesni tko jeste, ali svjesni, dakle, da još puno toga trebate naučiti. I hodati, i jesti, i živjeti. Još puno toga trebamo naučiti. Da. Pogrešno mišljenje je da ponizna osoba mora ostati na nivou na kojem jeste. Ja sam rekao, kako su mene tako učili, dakle, moraš biti ponizan. Zapravo moraš sam sebe ponižavati. A to je krivo. Poniznost ne znači da ja sam sebe ponizujem i obezvrijeđujem, pa čak, dakle, ni da dopustim previše da me drugi ponižavaju i obezvrijeđuju. Krista radi. Ok, ja sam spreman okrenuti i drugi obraz. Spreman sam,
Ali opet time da im pokažem da sam spreman i svjestan, dakle, prihvatiti ono što Isus od mene traži i da sam zapravo kroz to veći od njih. Jer kad im okreneš drugi obraz, oni te neće obraniti po drugom obrazu. Kada im okreneš drugi obraz, zapravo, oni će biti poniženi. Poniznost, dakle, ne smije biti ponižavanje sebe. Poniznost smo spremni prihvatiti ponekad da nas neko ponižava, ali opet u svemu tome ne zaboraviti tko mi doista jesmo u Gospodinu. Samo ponižavanje, odnosno samo prijeziv, dovodi do destrukcije, dakle do samouništenja osobe, naše osobnosti, a ne do izgradnje naše osobe. Vi ste čuli riječ, jedna lijepa hrvatska riječ koja se koristi u smislu te pokornosti pred Bogom je krijepost. Ste čuli, jel? A krijepost znači krijepiti, uzdizati, izgraditi, osnažiti nešto u nama. To Bog želi napraviti sa tvojim i mojim životom. Dakle, prva stvar koju smo ovdje čitali u izrekama, koju Gospodin mrzi, je stoholost. Vidjeli smo kroz neke primjere Božje riječi što može, što jest oholost. Ne zaboravimo, oholost je sebe vidjeti na takvom mjestu u kojem nitko tebi nije ravan, u kojem ćeš uvijek s te pozicije podcjenjivati drugog. Oholost je zapravo odbacivanje Boga, oholost je, dakle, izjednačavanje sebe s Mesijom, s Bogom, oholost je ne služiti drugima, ne ispružiti se prema drugima. Oholost je, dakle, kada zbog svojih sposobnosti, svojih talenata hvalimo samo sebe. Poniznost je biti svjestan što jesmo, tko jesmo u Gospodinu, što imamo u njemu i zbog svega toga, dakle, proslaviti njega, služiti s time drugima, poniziti se pred Bogom, biti poučljiv od njega, znati, dakle, da je sve od Boga i krijepiti se sa tim. Neka nas Bog blagoslovi po njegovoj svetoj riječi. Amen.